Kaži gdje su ratnici, gdje su davni snovi, kaži gdje su grobovi, da li znade tko iznad polja makova blagi Lahor piri, zauvijek će živjeti hrvatski ratnici. Zauvijek će živjeti hrvatski ratnici. Zavedeni, ili ne znam kako da to navedem. Svako mjesto u Hrvatskoj trebalo bi biti počašćeno da im dolazi predstavnik države u njihovo mjesto, da mogu izraziti dobrodošlicu. Mi nismo ovdje došli da bismo ne ponižavali ove građane, niti vrijeđali, ali smo došli zato da bismo obilježili smrt 12 znanstvenika ovdje, ne bi pala u zaborav kao i mnoge žrtve diljem Hrvatske. Ovih dana bili smo svjedoci, moram se vratiti, da se razne godišnjice iz nekih prošlih bitaka obilježavaju na neke načine koje ne daju doprinos boljitku i zajedništvu hrvatskog naroda, što ovdje na ovome mjestu ćemo se mi potruditi koji smo tu, na čelu sa našom gospođom predsjednicom, da se prekine ta jedna praksa razjedinjavanja hrvatskog naroda po političkim, ideološkim ili stranačkim rovovima, jer mi hrvatski branitelji nismo sljedbenici niti fašista, niti antifašista što se tiče političke i stranačke ideologije. Ali mi smo direktno izrasli iz stvaranja Hrvatske države, iz Domovinskog rata, iz žrtve svih koji su pali diljem naše Hrvatske, a posebno na ovome mjestu iz 12. dostavnika. Zašto uvijek spominjem 12. dostavnika? Svi kažu da je ovdje faktički počeo rat naš domovinski, to kažu i svi u svojim knjigama, povjesnicama i ne znam drugim glasovima. Svi dobro znaju kako je kretalo. Krenulo je od Borova sela. Iz Borova sela je Goran Hadžić otišao na Plitvice i organizirao smrt Josipa Jovića sa svojim banditima. Slavko Dokmanović je čak pisao pokojnom predsjedniku da ga vrati, on je bio predstavnik srpskih vlasti. Vratio se ovdje i dobro izorganizirao. U njihovim knjigama, u njihovoj povijesti piše ovo, a to je da je na ovome mjestu toga 2. maja svibanjskog dana toploga, da je horda Tuđmanovaca, tad još nismo bili ustaše, da je došla ovdje po dogovoru Stjepana Bošnjaka i Vukašina Šoškoćanina na pregovore. Do tada je ispred sela bila barikada, oni su uklonili toga dana barikadu i uveli su hrvatske policajce u pobunu. To je razvidno na ovom mjestu, jer tada je stradao samo jedan četnik, moram tako nazvati, jer on je bio pripadnik Belih Orlova, izvjesni Milić, koji je došao iz Valjeva. Na ovome mjestu u knjigi o njemu piše da je toga dana toploga Milić dremuckao pred općinom. Šta je Milić iz Valjeva došao dremuckat u Borovo selo? Da je to bila poruka. I toga dana je kao slučajno ubijeno 12 znanstvenika i 23 ranjeno i on je poginuo u toj razmjeni vatre. On je iz Valjeva došao dremuckat, kao što su kasnije i JNA i svi oni koji su došli dremuckat. Mnogi su ovdje dremali, neka im je i njima laka zemlja. Mnogi nisu ni otišli odavde. Ja bih reći s ovoga mjesta, ne bih volio da na godinu ili svih godina koje dolaze da ponovo dođe do podjela koje su bile prošle godine i pretprošle. Neću reći gdje je zapelo, svima nam je znano.
Ne može se jedna strana zatirati, stavljati u drugu stranu da bi druga napredovala. Ili idemo svi zajedno naprijed ili ćemo svi zastati gdje nam je mjesto. Ne bih htio da kad odemo s tog mjesta da ponesemo uspomenu koja će nas pratiti, a pratit će nas uspomena da smo žrtvu 12 redarstvenika stavili gdje je mjesto u najviše državne protokole sa najvišim predstavnicima koji su došli odati počast toj žrtvi. Nemam više šta vam dodati osim toga. Hvala vam lijepo. Poštovane obitelji, redarstvenika, hrvatski branitelji, pripadnici policije i oružanih snaga, invalidi Domovinskog rata. Poštovani gospodine potpredsjedniče Vlade, gospodine župane, načelniče općine, dame i gospodo. Na današnji dan, prije 24 godine, na ovom se mjestu dogodio strašan zločin, u kojem su živote izgubila 12 hrvatskih redarstvenika. Danas se sjećamo Stipana, Antuna, Josipa, Zdenka, Zorana, Ivice, Luke, Marinka, Janka, Željka i Mladena. Želim s ovoga mjesta poručiti kako, iako pravda nije stigla zločince, njihove pomagače i one koji su osmislili taj okrutni zločin, njihov naum o velikoj Srbiji spriječen je, a žrtva naših hrabrih policajaca nije i nikada neće biti zaboravljena. Izražavam duboku zahvalnost ovdje ubijenim i mučenim hrvatskim redarstvenicima, njihovim ranjenim kolegama i divim se hrabrosti i snazi vas, njihovih obitelji, koji ste imali snage svih ovih godina živjeti s takvom tragedijom u srcu. Vaša hrabrost, vaše razumijevanje i ljubav svima nam mogu biti nadahnuće u teškim trenucima. Hrvatska javnost, svi njeni građani, a posebice mladi u školama, moraju znati istinu o Domovinskom ratu koji je i započeo na ovome mjestu. Ne možemo imati različito tumačenje o činjenicama, o okolnostima koje su svima poznate i o kojima su sve stručni sud rekli znanstvenici, ali i međunarodna zajednica kroz presude svojih tribunala. Iako je Domovinski rat dio povijesti, on je za sve nas izvanredno važan, jer je odredio našu sadašnjost, ali i budućnost samostalne i suverene Hrvatske, punopravne članice Europske unije i NATO-a. A svega toga ne bi bilo bez žrtve hrvatskih branitelja, kako ovdje u Borovu selu, tako i u Vukovaru, ali i u desecima naših sela i gradova diljem Lijepe naše. Prihvaćanje činjenica, procesuiranje odgovornih za zločine, te duboko poštovanje prema braniteljima Domovinskog rata temelj su za suživot i promicanje mira. Domovinski rat pokazao je jedinstvo hrvatskog naroda i svih lojalnih državljana Republike Hrvatske, neovisno o naciji i vjeri. Pokazao je kako su jedinstvo i zajedništvo zalog i temelj ostvarivanja najvećih povijesnih ciljeva. Prisjećajući se danas tog zajedništva i odlučnosti hrvatskog naroda, uvjerena sam kako žrtve pale za slobodu i samostalnost Republike Hrvatske nisu uzaludne, a svima nama mogu i trebaju biti trajni poticaj za svakodnevni rad na dobrobit naše domovine. Poštovane obitelji poginulih hrvatskih branitelja, poštovani branitelji, hvala vam još jednom na vašoj žrtvi i svemu što ste dali za Hrvatsku. Hvala vam. Poštovana rodbino naših hrvatskih redarstvenika, poštovana predsjednice i vrhovna zapovjednika oružanih snaga, poštovani gospodin ministar unutarnjih poslova, draga rodbino i pokojnih hrvatskih redarstvenika, poštovani dužnosnici državnih institucija, Sabora i Vlade, oružanih redarstvenih snaga, županijskih gradskih vlasti, braćo i sestre. Nema veće ljubavi nego tvoj svoj život date za prijatelje svoje. Te se i što je riječi s pravom primijeniti na 12 hrvatskih redarstvenika, pripadnika specijalne jedinice policije Vinkovci, koji su poginuli na ovom mjestu braneći hrvatskog osvajaka, kao i na sve ostale redarstvenike i branitelje. Dragi prijatelji, to nam poručuju pokojni redarstvenici i drugi branitelji.
Oni nam pokazuju gdje su izvori zla. Pokojni srpski patrijarh Pavle je rekao da je zlo nastalo kao posljedica sistematske ateizacije, to znači odbojka Boga nije. Odbojka Boga nije. Sve je za te ljude dobro. U takvim ljudima razvija se apetit za imati, uzeti, oteti, uništiti. Zato je osvajanje tuđih teritorija za njih dobro, a ne zlo. Ovo je mjesto koje nam odašle snažne jake poruke od kojih možemo živjeti i moramo živjeti. I ponajprije, unatoč nevolja, koje su nas zadejstile ostavljene duboki trag, nastojimo graditi ovu zemlju u slozi, međusobnom povjerenju, ljubavi, poštujući jedni druge u različitosti, imajući pred sobom uvijek dobro hrvatskog naroda i svih građana ove zemlje. Drugo, molimo za pokoj njihove duša, jer vjerujemo da smrt nema zadnju riječ. Jer da se ne bismo nadali uskrsnuću onih koji su umrli, bilo bi suvišno moliti se za mrtve, kaže knjiga Svetoga pisma. Treće, molimo i za počinitelje zločina. Zašto ne? Da se obrate. Oni su bili žrtva vlastite ideologije koja nije poštivala ni Boga ni bližnjega, ni Bože zakon. Molimo da se iskorijeni mržnja kao oblik odnosa i smisao življenja. Molimo za sveći mir svi koji zločine neka napuste puteve zla, idu putem dobra i međusobne suradnje i uvažavanja. Konačno, molimo da se one koji plaću sve najniže, da ne klonu preteškoćama. Za sve nas da budemo međusobno dublje povezani, da znamo cijeniti žrtvu hrvatskih redarstvenika koji su poginuli ne samo ovdje u Borovom selu, nego i širom lijepe naše. Tako neka bude. A sada uputom moliti Otče večne, kako nas ruče sami Isus Hrist. Otče naš. Tako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas. Pomolimo se. Zahvalimo ti, Gospodine Bože, za su naše braću i sestre koje su nam bili bliski, dragi, a koje su nas u obrani Hrvatske napustili. Ne da se izgubi isto od napora svih naših branitelja, ono što su živjeli i kidali, neka to prinese dobrobiti naše domovine i cijeloga svijeta. I daj da ljudi što će za njima doći cijene sve što njima bjate svetom, da u sve buđe su bili veliki i nama dale zbore i sada kad su prešli u vječni pokoj. Neka nastave živjeti u svima nama, u našim srcima i mislima i savjestima. I daj da nakon njihove smrti i zbog njihove smrti budemo dublje međusobno povezani u nadi da ćeš i nama biti vjeran kad prijeđemo prag ovog zemaljskog života. To te molimo po Hristu, Gospodinu našem. Pokoj vječni, dali Gospodine. Počivali u miru. U Otca i Sina i Duha Svetitoga. Policajci iz cijele Hrvatske u početku sa najvećim teretom upravo ovdje u Slavoniji redarstvenici su najveći. Istočna Slavonija pretrpjela je žrtvu razaranja, no ono što nas danas najviše pogađa su izgubljeni životi, među kojima je naših 12 redarstvenika koji su kako bi doista svi, kako se počinili
Prisjećam se nekih trenutaka prije 24 godine kad smo primali vijesti o pogibiji od 12-orice znanstvenika i prisjećam se na fotografiju koji je šok bio očekiran, kad smo svi zapravo shvatili da je rat počeo i koliko je on brutalan. I evo danas, 24 godine kasnije, ja stvarno se doista je potrebno procesuirati sve ratne zločince i naravno potrebno je da svi učenicima povijesti govore o činjenicama, da svako ima pravo na sve mišljenje, na sve činjenice. Hvala. Do tad bit ćeš moj, ti u oružju brat,